Jedan sastanak nedavno tu, koliko čujem, sa zaposlenicima drugarskog uvjeravanja, predsjednik i član uprave. Pa koliko čujem, predsjednik se stalno čudio, pa nisam znao i tako dalje, pa je rekao da će sazvati još jedan sastanak, kada će u međuvremenu ispitati što sve zaposlenici kluba stavljaju na teret svojoj upravi. Ja nisam zaposlenik kluba i žao mi je čuti da u takvoj atmosferi radna zajednica mora raditi. Ja više volim da je atmosfera među ljudima koji rade relaksirana, jer su svi na zajedničkom poslu. Ono što je činjenica, nas četiri nismo isti, ovdje ljudi koji su potpisali, nismo mi svi isti, ja neke ni ne poznam, neki mene ne poznam. Ali je činjenica da niko od nas ovdje nema neki ugovor, da niko od nas ovdje nešto ne zarađuje. E, bogme, s druge strane se dobro neki jako zarađuju, neki koji su kolovođe svega ovoga, koji kažu, e, nećeš, baš me briga što piše u statutu, prilično fakturiraju Dinamu svaki mjesec. To možda sutra biti. Je li? Ne. Evo, što se mene tiče, možete i vi, ali mene to ne vodi ovdje. Mene to ne vodi ovdje. Dakle, svi mi tu imamo neku svoju povijest. Evo, Ivo je najstariji, pa on ide najdublje, pa Vlado, ko je stariji od nas dvojice, ne znam. Ja. Ali ja sam počeo tamo na onom starinskom sjeveru dok je bio, pa sam išao na istok, pa na jug, pa na zapad i tako kako to već ide. Ali dakle, i živim tu, dakle svaki jutro kad se dignem sam gledao stadion, pa je to za mene bilo ono. To je tako, mi smo cijepljeni u to, nismo toliko eksponirani, ali nam Dinamo znači, uz obitelj, uz tu zemlju u kojoj živimo, znači nam sve. I bez njega ovaj grad, ova država, ova zemlja, ovaj narod nije isti nama. Koji novi, neko kroz istu prizmu Hajduka gleda tako Hrvatsku i neka, to je odlično. Mi nemamo nikakav lukrativni motiv. Nikakav. To možete provjeriti. I mogu vam sad potpisati da ga neću ni imati. Nikada. Ja svoj život ostvarujem negdje drugdje, zarađujem negdje drugdje, a u Dinamu sam zato što volim taj klub, točka. Ništa drugo. Može ovako jedno pitanje, ti ono već četiri sata. Evo, poštovanje svima za početak. Rekli ste da najavili ste ispad Mirka Barišića i domenu izvršnog odbora. U medijima se nekako špekulira da ćete baš vi, gospodine Zorić, ili vi, gospodine Rozić, postati novi predsjednik Dinama. Pa me zanima konkretno, imate takvih ambicija, se uopće vidite jedan drugi na predpoziciji? Mogu ja odgovoriti? Da paču. Nemam. Je li to sve? Ne, o tom nismo nikada razgovarali, to su špekulacije. Nikad nismo o tome razgovarali. Ja sam sasvim zadovoljan statusom kojeg imam ili kojeg sam imao do sada. Bio sam član izvršnog odbora. Moram reći da smo mi jako dobro funkcionirali i radili, jako dobro. Znači, šta se s tom ekipom dogodilo u međuvremenu? Da je počelo širenje dezinformacija, da je počelo neke priče, smjenjuju ovog, smjenjuju onog, oni su krivi što se ne gradi stadion, ne zna što sve, ne, ja u to ne bi ulazio. Ja se držim samo ovoga, prekršili ste, gospodo, statut. Samo to. I pobrojat ću vam sve te članke. I pobrojao vam ih je nadzorni odbor, ne ovaj kućni savjet. Nadzorni odbor. U ozbiljnom društvu nadzorni odbor je ozbiljno tijelo. Koje nota bene kad se dogodi neki skandal poput INE, onda se pita uvijek šta je nadzorni odbor radio. I sve evo ovaj nadzorni odbor radi. Da, sve drugo je ovo konfabuliranje kojima se mogu puniti stranice, može se zadovoljavati interes javnosti, sve mi je to razumljivo. Ali u ovom slučaju je potpuno nevažno. Ovdje se držimo samo prekršenih članaka statuta. 24. 34. 35. točka. Svi mi možemo donijeti ovu priču, i vi, i ja, neku osobnu priču. Ko je igrao za Dinamo 69. ko 72. kakvi smo bili 82. koji treneri bili i tako dalje. Svima nam je to negdje tu. Ali u ovom slučaju nije odlučno. Odlučno je statut i njegovo kršenje. Točka. I mi smo stali uz to da to spriječimo. I to ćemo spriječiti. Ja doista imam potrebu, jer je za mene to toliko nepojmljivo. Ja bih volio doista da svatko od vas promisli
i donese svoj stav. Neka se ne povodi za bilo kakvim obrascima. Može li itko u ovoj dvorani zamisliti da Hrvatski sabor razriješi na svojoj sjednici ministra zdravstva i da se nakon toga sastane vlada i da donesu odluku da oni njega neće razriješiti, da neće provesti odluku sabora. Može li itko to od vas zamisliti i reći da je tu sve u redu? Evo to, bravo. Ništa drugo. Bravo. Ma zamisliti može, ali ne smije raditi. A možemo misliti što hoćemo, ali ne smijemo raditi. Dakle, mislite da gradski ured za... Gradski ured za opću upravu. Gradski ured za opću upravu nikad ne donosi nikakvu odluku. On samo prihvaća zapisnik sa sjednice skupštine. Zapisnik još iz meni nepoznatih razloga nije napravljen i još uvijek nije tamo odnešen. Se zna kad će taj zapisnik biti napravljen, verificiran, kad će biti tamo... Jučer sam pitao, nisam dobio odgovor. Pitao sam predsjednicu uprave kad će biti. Ona je rekla da će ona učiniti sve što je u njezinoj moći da bude što prije. Postoji stenografski zapisnik, ali navodno gospodin Antolić inzistira da se zapisnik radi po nekoj njegovoj video snimci koju je on snimio i tako dalje. Ja nemam ništa protiv toga. Imate u tom stenografskom zapisniku jednu interesantnu... To je sjajno. Mislim da je deveta. Deveta točka dnevnog reda na toj skupštini je trebalo biti izvješće o poslovanju Dinamove zaklade Nema predaje. Izvješće je trebao podnijeti direktor te zaklade, gospodin Krešimir Antolić. On je izišao za govornicu i rekao je, predsjedniče, ja ne mogu podnijeti to izvješće, ja sam razriješen. I onda je ta točka... A drugi dan je došao u Dinamu i promijenio bravu na vratima svog ureda. Tako da, nešto se dogodilo, neko uvjeravanje se dogodilo umeđu vremena. I ta točka deveta nije održana na sjednici skupštine, skinuta je s dnevnog reda, uz obrazloženje drugi put ćemo to. Ja nemam komentara.